Zdravstveni karton, neka situacija oko toga? Pa ima nas parovitih, pa vidjet ćemo sad, imamo trening pa ćemo vidjeti kojih, jer u kupu možete samo 20 staviti u zapisnik u odnosu na prvenstvo gdje je 23, pa i tu moramo dobro izbalansirati da imamo u svakoj liniji i ovi što krenu i poslije što ako želimo još dodati gasa ili osježiti momčad da imamo dobra rješenja iz klupe. Trener, dobar dan. Hoće li biti kakvih promjena taktičkih s obzirom na to da ni kod Hajduka neće biti nekih važnih igrača nakon utakmice u prvenstvu? A dobro, vidjet ćemo koji važni igrači njihovi neće biti. Ja isto sad, kao što sam rekao, imamo trening pa ćemo vidjeti, moramo se odrediti. Sad da li ćemo napraviti 2-3 promjene, vidjet ćemo, sve zavisi od zdravstvenog statusa ekipe. Rekao bih da ne bi trebalo biti nekih dodatnih motiva, jer to je uvijek Hajduk Dinamo, Dinamo Hajduk, manje važno, ali kup donosi pobjednik kupa, dakle ide u kvalifikacije za Europsku ligu, a postoji neka mogućnost, s obzirom na Dinamov klubski koeficijent, da bi se možda, ako se poklope nekakvi rezultati, ali sad ne ulazim u detalje, jer vjerujem da znate sve, da bi Dinamo možda mogao ući kroz osvajanja kupa i direktno u skupine Europske lige. Je li to također nešto što vodite brigu? Naravno, u slučaju da Dinamo na ovaj raspored prvenstva ne završi na najbolji mogući način za Dinamo. Ma naravno, sve je važno. Prvo, mi nismo kup osvojili već sad dugo. Treba napraviti sve da se uđe u finale. Drugo, igra se derbi. Tu je i stvar prestiža, rivalstva, svega. To je najveća utakmica u Hrvatskoj, želiš je pobijediti. I naravno, ovo sve je Europa i sve što ta Europa u financijskom smislu donosi sigurno da je jako važno. Zato pristupamo maksimalno ozbiljno. Ma mislim, pristupamo svaku utakmicu, ali ovo sutra je jako važna utakmica za nas.